25 godina je prošlo od NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije i pre 2,5 decenije iznad naših glava i kuća leteli su krstareći projektili i bespilotne letelice, a energetski sistem uništavale grafitne bombe. Kako je u tim danima funkcionisao elektroenergetski sistem Savezne Republike Jugoslavije? Koliko je nevidljivih niti prosuto po srpskim dalekovodima? Koliko je radnika stradalo čisteći sam sistem? To su samo neka od pitanja za mog gosta, profesor dr. Aca Marković, pomoćnik generalnog direktora EPS-a za vreme bombardovanja i direktor Direkcije za upravljanje energetskim sistemom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Mnogo vam hvala što ste danas ovde da, evo, 25 godina kasnije razgovaramo o tome kako pamtimo to vreme i da negde i razumemo možda i funkcionisanje današnjeg EPS-a s obzirom na sve poteškoće i na sva razaranja koje je pretrpeo u to vreme. Čega se prvo setite kada vam pomenem bombardovanje? Čega se prvo setite kada mi pomenete? Bombardovanje, a tiče se vašeg posla. Pa da je bilo teško. Teško, jel? I složeno. I složeno, teško i vrlo, vrlo složeno. Mi govorim tehnički, pre svega tehnički, jer smo mi praktično, ja ću početi od septembra 1991. godine, ispadom poslednjeg dalekovoda koji nas povezivao sa Evropom, sa UCT-om, to je Mladost, to je TNB, Ernestinovo, to je Osijek. Mi smo ostali jedan mali sistem da budemo. To je, znači, Republika Srpska, to je Srbija, Crna Gora, Albanija i Grčka. Nama je 1994. godine prišli su na Đerdapu. Na Đerdapu jedna rumunska elektroprivreda se povezala sa našim sistemom, izdvojila se istočne interkonekcije. I 1996. godine Bugarska je ušla u naš sistem, to je bila tada druga sinhrona zona UCT-a. Oni su se vezali preko daleko da Solom, Blagojevgrad, znači Solom Grčka, Blagojevgrad Bugarska, nije što smo mi i Sofija i naravno Kozloduj, nuklearna elektrana Cincarenji. Tada smo mi opet nešto bili malo, kako bi rekao, ozbiljniji i stabilniji sistem u odnosu na prethodni period. Zašto ovo pričam? Pričam zbog toga što mi smo u tih 3-4 godine vođenja tog malog sistema, kad kažem mi, mislim na operativno osoblje, dispečere, naše ljude, nauči da radimo u takvom osjetljivom sistemu. Tako da, tiče znanja i tehnike, nismo dočekali neprecizno, nespremno nismo dočekali... 99. A šta to znači? Zašto ste bili spremni? Pa bili smo spremni, pa ste, u prvo vreme mi ove periode delimo na 3 dela. Jedan period je 24. mart, 1. maj. Drugi je 2. maj, 21. maj i treći je 22. maj, 11. juni. Zašto delimo tu? Zato što u prvom periodu nije bilo napada na nas ovim bombama. Bilo je samo uništavanje u Beogradu 3 transformatora 20110, ali uglavnom smo imali ispade kao posljedica gađanja objekata koji su bili blizu naših objekata. Evo je drugi period. Od 2. maja do 21. maja oni su u 4 navrata nas prekrivali visokoprovodnim vlaknima. I sad kad to nije dalo efekta koji su oni... A šta je to? Šta su ta visoko... Kako ste rekli, visokoprovodna vlakna? Pa ja... Mislim, odakle su se ona bacala? A utemeljen je naziv grafita. To nisu grafita. To je visokoprovodno vlakno koje u sebi sadrži 58% aluminijuma, 35% silicijum oksida i ono je provodno. Da ne sad govorimo o mikronima. I onda to je jedna bomba koja je na par kilometra iznad postrojenja. To je ono što mi zovemo grafitna bomba. Što zovemo grafita, po znacima navoda, moram da kažem. I onda oni na par kilometra iznad postrojenja ta bomba, umjesto eksploziva, izbaci 202 kasete. Kasete slično ovoj čaši ovdje ili Coca-Coli. U svakoj toj kaseti od te 202 ima 147 kalemova. Svaki kalem ima 150 metara. I sad ću ja malo našaliti. Kad vi pomnožite 202 puta 147 puta 150, pošto dobit ćete dužinu u metrima, ako oduzmete 3,0 u kilometrima. I to je, znači, pada na vas, na vaše postrojenje pada 4354 kilometara vlakana, koji su izuzetno provodni. I onda pravi kratke spojeve, trofazne kratke spojeve ili kratke spojeve fazna prema zemlji. I izbacuju proizvodne kapacitete, elektrane. I to rade namerno. Da, u 2. maja kad su radili prvi put u 21:45, onda je 70% Srbije ostalo bez električne energije. A recite mi, da, posećamo se svi tog vremena kako smo sedeli pod svećama, da. Ali recite mi, dešava se to, vi pretpostavljam to uopšte ne očekujete tog 2. maja. Znate, kao sistem, kao rukovodeći ljudi, ja znate šta se desilo? Znate zašto 70% Srbije nema struje? Pa u prvi mah nismo znali šta se desilo i u prvi mah su ljudi bili zatečeni. Ja znam da sam razgovarao sa rukovodcom u Drvnu, koje je isto bilo prekriveno, jer oni kad preseku Drvno i preseku Niš 2, 410, 110 trafostanicu, oni izoluju Đerdap 1, izoluju sistema. Dobro. I onda, zvao sam rukovodca, po glasu sam osetio da se on sreo sa nekom vanzemaljskom pojavom. Jer vi se vlakna neka sve u mraku. Znači, to se vidi golim okom. Vidi se golim okom, da. I šta kaže, vanzemaljci stigli? Pa vanzemaljci, vidim po glasu za čovjek, i svi su bili izbunjeni, i Obrenovcu, naši kolege tamo i direktori koji su došli u postrojenja, nije to bilo jednostavno. I šta smo mi, naš cilj bio, mi smo uspeli preko Bora 2, 410, naši dispečeri, gore sa Voždovca u 412 Vojde stepe, da proslede napon do Beograda 8, odnosno Beograda 17, i ja sam sa kolegom Lješevićem tada sa komande Beograd 17 pokušavali i uspeli smo da uključimo relativno posle 2 sata kabel 110 kV i Beograd 17 Slavija, da bi uključili klinički centar, jer to je bio cilj. To je bio cilj i mi smo relativno brzo napojili klinički centar, naravno. Šta znači relativno brzo? Pa posle 2 sata. Pa to je baš brzo. Od trenutka delovanja njihovog. E sada, nama je naravno više dana trebalo da to osposobimo, vi ste elektrane su ispale, trebali ste da očistite postrojenja, sabirnice su visoke, moraju posebno korpe, moraju visoke uređaje koje su imaju vatrogasci da bi se ljudi fizički, to se fizički uklanjalo. Sad postoji ta priča o brezovoj metli, ona postaje interesanta, zato što ovo se namotava. Dakle, kako to izgleda? Namotavaju se vlakna na nju ili na bilo kakav štap, nije bitno. Pa jeste to radili? Radili smo, mehanički se slanjalo to. I mi smo već, kako bi se rekao... A čekajte, tu je napon, tu je neka... Ne, sve bez napona. Sve ugašeno. Sve bez napona, sve bez napona, nema opasnosti. Mi smo relativno za 2 dana proverili sadržaj tih vlakana, utvrdili da nisu kancerogene i opasne, tako da su mogli da se s njima... Da nisu kancerogene. Da, nisu kancerogene. Proverili smo preko naših institucija, Vinče i tako dalje. Ali čekajte, samo izvinite, samo digresija. Dakle, oni bacaju to jedno veče, 2. maja, u 21:45, grafitne bombe i... Mi u postrojenja koje su zdrava, mi smo polako uključivali, ali kompletan sistem da vratimo. Jer vi ste imali... Ne, ali mislim, to je samo taj jedan napad. Da, 2. maja. I mi smo, imate ispad, na primjer, 3300 MW u termoelektranama. Hidroelektrane uđu za par minuta ponovo u pogon. Ali nemate mrežu koja je ispala, mreža mora da očistite daleko ode. Ne možete da uključite, to traži vreme, neko vreme. I mi smo 7. maja, rekao sam da od 7. maja smo sve vratili u normalno stanje. Tog 3. maja, znači narednog dana potrošnja u Srbiji je bila 25,7 miliona kWh. Kad neko kaže 25,7 miliona kWh, to ne znači ništa, ali prethodnog zdravog dana je bila 100 miliona. E sad vidite, to je najniža potrošnja koja je bila. I sad pazite, to je objektivno problem, struje je ozbiljna priča, pogotovo za velike gradove kao što je Beograd. I oni su nas ponovili su to sa nama, znači, ponovili su 7. maja. Tamo smo mi uspostavili sistem. Oni uveč u 21:55 ponovo prekrivali samo sad Beograd. Kađu, da vam se ne zamaram, trafostanica Moleštane, kako zove, Novi Sad, Beograd 5. Jel vi to očekujete da 7. maja ili ne? Ne. I onda ceo Beograd ostaje bez struje. E sada šta se dešavalo, ovo što pitate? Tog uveče naši rukovodci u Leštanima, u Beogradu 8, to je trafostanica 410, vide da je deo sabirnica 220 i 400 nije prekriven vlaknima, a preko njega mogu da napoje Beograd 17, a to je trafostanica kod autoputa, kod mosta ovoga. I odatle se napaja 45% Beograda. I oni traže saglasnost da razdvoje mostove na sabirnicama, da se popnu gore rukovodci i da to, kako bi rekao, i oni odvoje sabirnice zdrave od nezdravih sabirnica. I opet mi to veče, posle par sati, ovaj deo Beograda ima električnu energiju. I svi se krste šta se to dešava. Kaže, ovi ludi Srbi, mi tamo njih bombardujemo, oni vrate struje. Onda su 16. to radili, 16. pa 22. odnosno 23. maja su ponovili, a posle kad su vidjeli da mi to relativno brzo rešavamo, onda su krenuli na razaranje. E pa to sam htjela da vas pitam. Dakle, te grafitne bombe ili te niti, kako nam vi objašnjavate, što je mnogo preciznije od ovog našeg objašnjenja, one ne uništavaju taj deo dalekovoda trajno. Ne. Oni ga samo onesposobljavaju. Izbacuju iz pogona. I u stvari vi ste njih iznervirali što ste uspevali da sisteme vratite relativno brzo i oni kreću razaranja razornim bombama. Gađaju transformatore. Gde? Šta su prvo gađali? Razornim bombama. Prvo su, rekao sam, Beograd 3. Tu ima trafostanica u Ripnju, 220-110. I oni su oba transformatora od 150 MVU-a totalno uništili. I u Beogradu 9, tamo u Batajnici, od 63 MVU-a, deo Zemuna, tamo se iz Srema napaja, to su uništili. Posle su išli redom po našim trafostanicama Beograd 8, Leštane, Beograd 5, u Beogradu 5 se napaja, ima transformator, tamo imamo 4 dalekovoda iz Obrenovca koji idu prema Beogradu 5 i 55% potrošnje Beograda se odatle napaja. Znači, onda su gađali transformatore uništavali. U Novom Sadu, u Obrenovcu... Koliko je ukupno transformatora uništeno? 4300 megavolta ampera transformatora je uništeno, 400 na 220, 400 na 110, 220 na 110. Oni su napravili ozbiljno, uništili su 98 dalekovodnih polja. 400 220-110. Oborili su naših 25 stubova. I to na 19 pravaca. E sad, šta to znači na 19 pravaca? A onda su na 6 stubova preko 70 metara koji povezuju termoelektranu Obrenovac sa sistemom, oni su direktno u istemelja vadili te stubove. I odvojili elektranu od sistema, znate. To nije lako posle podići. E šta sad? Mi smo, ono što sam hteo da kažem, mi smo u određenim periodima bili ostrva. I ostrva koja funkcionišu kao ostrvo, elektroenergetsko ostrvo. Imali smo, na primjer, najduže 4 ostrva smo imali koji su bili 297 sati kao 4 ostrva u Srbiji. Nisu povezana paralelno. Zašto nisu povezane? Govorimo o ovim pravcima. Vi ne možete da spojite 2 ostrva ako nije, prvo da bi nešto bilo ostrvo, mora da bude proizvodnja jednaka potrošnja plus gubici. Da bi bilo ostrvo i da bi funkcionisalo. A kad ih spajate, ako ih spajate na mreži 110, potekne velike energije i daleko od ispada. Tako je tražilo to da osposobimo mrežu i da to vratimo u pogon. Vi ste u stvari prespajali da to tako... Tako je. Znači imali smo 98, sad ja ću kažem stručno, 98 sinhronizacija i zatvaranja omči. Da ne ulazimo u te tehničke detalje. Nemojte da ulazite, ništa vas ne razumem, ali sve u svemu pravite 4 odvojene jedinice. Tako je, tako. Pazite, vi u sali jednom trenutka ste imali 7 ljudi koji daju naloge. Ja gledam, nisam se mešao, oni jedan drugog razumeju. Imali ste u distribuciji Beograd. Na 3 naponska nivoa dispečeri par hiljada naloga su dali. I šta je važno da reći? Da nismo napravili ni jednu grešku u nalozima i da nismo imali, da kažemo, oštećenje, materijalno oštećenje oprema i ljudi u tim nalozima kad smo uključili. Što je mnogo važno. Malo pre ste rekli, dakle, da je celo bombardovanje da delite suštinski u 3 faze, do tog 2. maja, od početka bombardovanja do 2. maja i onda ga, u stvari, ta druga faza traje do 22. Prvog, da, taj drugo, da. Da, i onda do 11. da, juna. Dakle, i sad kad razmišljate o te 3 faze, možete slobodno da kažete da se u prvoj fazi nije desilo ništa. U principu. Ali to što se desilo u drugoj i trećoj fazi, bez obzira na uništenje kapaciteta, imali ste, koliko ja razumijem iz vaše priče, fantastične ljude koji su znali posao. Apsolutno, apsolutno. Imali smo, što kaže, tu situaciju. Nama je saradnja sa rumunskim partnerom koji imali smo vezu na Đerdapu 1, tako kad nam ispadne, kad nam ova postrojenja izbaci iz pogona, onda elektrana naša Đerdap postane na rumunskoj sistemu. I mogli smo uvek lako da krećemo i naravno iz Bajne Bašte, H je Bajna Bašta, RH je Bajna Bašta, ali ono što želim još da istaknem sada kad me pitate, najveći problem smo mi tada shvatili da možda bude voda u Beogradu. Voda? Voda. Kako sad voda? Pa lepo, zato što postoje dve najviše tačke, to vam je Kumodrž, gore Kumodrž i Mirjevo, koje drže pritisak u sistemu. I ako vi nemate stalno pumpanja, zbog promene napona ispada, vama pumpe prestanu da pumpaju vodu. I onda imate nestašicu vode. A u Beogradu je mnogo ozbiljnije ako nemate vodu nego električnu energiju. I zbog toga smo mi onda seli stručno, dogovorili se ljudima da se 24 sata posebno pumpe. Njihovi stalisana snaga je bila maksimalno 36 megavata, sa faktorom jednovremenosti to je 24-26 megavata. Mi tu električnu energiju možda dovedemo odakle hoćete, uopšte nije bilo problem. Samo mora 24 sata posebno, čim dođe napon, uključi pumpu. Jer pumpa je osetljiva na promenu napona, mislim motor, izvinjavam se, ne pumpa. Tako da, posle toga više nije bilo problema sa vodom u Beogradu. Dobro, a recite mi jednu drugu stvar, kada izračunate sve sate u ovim danima bombardovanja, koliko je Beograd, odnosno Srbija, bila bez struje? Pa to se može otprilike reći nešto oko 700 i nešto miliona kilova časova ili, ako hoćete, neisporučeno do tamo oktobra oko 2,3 milijarde kilova časova. Ali 700 miliona kilova časova. Znači, najniža potrošnja je bila tog 3. maja i ona je išla i tako do, što kaže, do 50, do 70 miliona, ali mi smo relativno brzo uspevali, pogotovo što imamo jak hidrosistem. Jeste se vratili nekad na kapacitete od pre početka bombardovanja? Pa 10. oktobra. Iste godine, da. Dobro. Stvarno? Da. Na potpuno iste kapacitete? Da, potpuno iste kapacitete. Mislim, razumem pitanje, ali dajem vam odgovor. Razumem i ja odgovor, ali mi nije jasno. Dakle, koja je investicija bila neophodna da bi se EPS vratio na prethodno stanje? Dakle, koja je šteta napravljena i koja je investicija? I kako se država tada ponašala prema EPS-u? Pa, bila je puna kooperativnost svih institucija, državnih, ministarstva, vlade, prema nama, a imali smo i mi u rezervi neku opremu koju smo mogli da stavimo u pogon i drugo, naša privreda. Mislim na Gošu, na Mostogradnju, na firme velike, odmah su nam izašle u susret, Minel i tako dalje, tako da smo imali punu saradnju i sa našim preduzećima privrede i naravno, relativno smo mi to brzo obnavljali. Naravno, ljudi su ipak imali se tu dosta iskustva, entuzijazma i, znate, ono... A koliko je para? To mene interesuje. Pa u parama to je par milijardi trebalo, da. Toliko? Mislim, ne govorimo o eurima, ne govorimo o dinarima. Pa jasno mi je, da. Da. Par milijardi eura. Da. Pa što kaže, ali ide opreme smo i već imali negde, nešto smo pozajmili, nešto smo i tako dalje, ali smo mi obnovili, na primjer, vratili transformatore i u Novom Sadu, i u ovome Obrenovcu, i tako dalje, u Beogradu 5, u Beogradu 3, i tako dalje, tako da smo obnovili sistem i tako da... Da je sve funkcionisalo, mislite kako treba. Znači, mi smo sačekali zimu, ja vam moram reći, vrlo precizno, zima 99. 2000. godine, ponavljam, znači 99. godine je bilo bombardovanje, zima 99. 2000. godine je prošla bez problema u napajanju potrošača. Ja se izvinjam što moram to da kažem. Pa ne, mi to se izvinjavate, pa to je dobra informacija, ali, dakle, sve je to bilo kako je bilo i evo sve je obnovljeno kako vi kažete, ali to znači da bombardovanje nije ostavilo dugoročne posledice na EPS. Pa nije ostavilo dugoročne posledice zato što su gađani prenosni kapaciteti. Prenosni kapaciteti, a ne proizvodni. Mislim da budemo i malo precizniji u tom smislu, znači prenosni kapaciteti i te stubove, tu opremu, relativno smo brzo mogli da obnovimo, jer i naše su preduzeća, pre svega elektroistok i, kako kažem, naša privreda, rekao sam i Minel i Mostogradnja i Hidrotehnika su nam pomagale, naravno, u Beograd Elektro i tako dalje. Dobro, i, dakle, do kad ste bili u EPS-u? Pitate mene dok sam ja bio u EPS-u. Pa ja sam bio u EPS-u do, bit ću precizan, do 2005. godine. Sredinom maja sam prešao u Agenciju za energetiku u Republike, ali do 2005. godine sam bio u EPS-u. Tada sam u toj godini dana bio pomoćnik direktora za razvoj elektroenergetskog sistema. Ali 2005. sam pošao u Agenciju, pa se ponovo vratio u EPS 3. jula 2009. godine kao predsjednik Upravnog odbora Elektroprivrede Srbije. Tako da, moja karijera u stvari je od pripravnika 18. decembra 1980. godine vezana ipak za karijeru koju sam proveo u EPS-u. I gledate danas EPS i šta kažete? Pa da vam kažem, EPS ove godine dobro radi, ima izuzetno dobru proizvodnju u hidrosektoru. Hidrosektor i dobru proizvodnju, izvozi električnu energiju. Mi smo međuvremeno imamo negde oko 440 megavata u vetroelektranama, koje su ove godine isto dobro radile. U Pančevu je puštena termoelektrana toplana na gas. Tako da, zadnjih godinu dana EPS, mislim da radi dobro, tako reći odlično, ili dobro radi. Naravno, u EPS-u uvijek postoje, u EPS-u i danas postoje dobri kadrovi. Kad kažem kadrovi, mislim na inženjere, mislim na ekonomiste, mislim na pravnike, mislim, kad kažem inženjere, elektrostruke, mašinske struke. Za firmu je najvažnije da ima dobre kadrove. Naravno, uvijek je u tom poslu najvažnija funkcija rukovođenja. Dobro. Ne znam da sam jasan. A meni jeste. Rukovodeća uloga, ona pokreće akciju i ona pokreće ljude i sredstva da se ostvari cilj. I ako je dobra, ona ostvaruje dobre rezultate. Da. A ako nije? Ne znam. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.